pješaci, radni strojevi, motokultivatori, zaprežna vozila, bicikli i vozila koja ne mogu postići brzinu od najmanje 60 km na sat ne smiju se uključiti u promet autoceste. Na autocesti vozač ne smije zaustaviti ni parkirati motorno vozilo, osim na površinama koje su zato posebno uređene i obilježene. Polukružno okretati vozilo, niti se kretati vozilom unatrag, osim na površinama izvan kolnika koje su zato posebno uređene. Vozač ne smije vozilom prelaziti iz trake u traku, odnosno voziti slalom. Vozač ne smije pretjecati trakom za zaustavljanje vozila u nuždi. Ne smije se kretati na način da ne drži potreban razmak. Ne smije požurivati vozilo ispred sebe davanjem svjetlosnih ili zvučnih znakova ili na neki drugi način. Vozač nadalje ne smije izvoditi bilo koju drugu radnju kojom dovodi u opasnost sebe i druge sudionike. Ako je vozač zbog neispravnosti na vozilu ili iz nekog drugog razloga prisiljen zaustaviti vozilo na kolniku autoceste, dužan je zaustaviti ga na posebnoj traci za zaustavljanje vozila u nuždi i poduzeti sve radnje da se vozilo što prije ukloni s kolnika. Za uključivanje na autocestu vozač koristi prometnu traku za ubrzavanje. Uključivanje vozač mora učiniti bez opasnosti za druge sudionike, vodeći pritom računa o položaju svojeg vozila, o smjeru kretanja i brzini kretanja. Dužan je sudionike obavijestiti o svojoj namjeri jasno i pravovremeno. Za isključivanje s autoceste vozač koristi posebnu traku za usporavanje. Vozač koji se isključuje iz prometa na autocesti dužan je svojim vozilom pravodobno zauzeti položaj u desnoj krajnjoj prometnoj traci i što prije prijeći na posebnu traku za usporavanje. Prometna pravila koja se primjenjuju na autocesti, prometna su pravila koja se primjenjuju i na cesti namijenjene isključivo za promet motornih vozila, te na brzoj cesti.